o onoj ljepšoj strani života uz rijeku i sa njom govorimo u našoj rubrici Od izvora do ušća. Nastavljamo rijekom Bosnom od Visokog do Žepča. Rijeka Bosna je oduvijek bila žila kucavica, rijeka uz koju se od davnina živjelo, radilo i putovalo. Tokom od Visokog do Žepča, kojim će vas danas povesti slikom i riječju ekipa Turizma Plus, ona protiče nestabilnim koritom. Kroz aluvijalnu ravnicu prolazi kroz usječene stijene, pravi i uvale, rukavce i jade. U svojim uvijek u ovo doba godine mutnim vodama nosi uspomene i sjećanja. Kao nijemi svjedok nekog davno prošlog vremena. Pogled na njene dubine uvijek pobudi sjećanja na to kako se nekada uz rijeku i od rijeke živjelo. Na ovoj fotografiji je moj otac. Slikao se prije jedno otprilike 45 godina na rijeci Trstionci. I evo, baš je bio uhvatio neku ribu kad je malo rijeka bila nadošla. A kod djeca smo ribu lovili na šerpe, jedne kako mi volili reći ranjke. To bi po otvoru te šerpe jednu bi krpu stavi i jednu rupu bi tu probiji na tkanini jedno prečnika 5 cm. Tu bi stavili kruva ili tijesta od brašna i tako bi ribe ulazile i mi bi to zatvorili, tu rupu nakon izvjesnog vremena i tako smo hvatali tu ribu. Hranila je nekada ova katkad bistra, katkad mutna, ali uvijek velika rijeka mnoge porodice koje su uz njene obale našle svoj dom. Još početkom 20. vijeka započete su prve hidrocentrale, a u dolini Bosne ljudi različitih običaja oduvijek su živjeli u miru i zajedništvu. Nekad je u prečniku od 300 metara u Kraljevoj Sutjesci bilo 5 mlinova, a ovo je jedan bio od najvećih mlinova na rijeki Trstionci. Od 33 mlina ostao je samo jedan dole u Obrima. I tu se pored njega nalazi jedna brana koja je zaustavlja put ovoj ribi. Tako da više nemamo u Trstionci, niti može više doći mladica, niti može doći škobalj, koga je ovdje bilo u izobilju. Interesantno, hoću još napomenuti da su ovi svi 5 mlinova nekad radili, bili aktivni, sve do negdje do iza vrijeme Drugog svjetskog rata, negdje do jedno 55. godine poslije ostao je samo ovaj mlin ovdje. Uvijek je Bosna bila bogata rijeka, naročito ribom. Njeni ribolovno-turistički potencijali su ogromni. Svakim danom sve veći broj ribara na njenim obalama čeka da se riba javi, kako to ribolovci na sebi svojstven način kažu. U nas, na našem grbu, vidi se da su to desne pritoke rijeke Bosne, čine rijeka Ribnica, Zgošća i Trstionca. Sa pravom mogu reći da rijeka Bosna daje veliku snagu u ribarskom potencijalu, gdje u zimskom također periodu masovno dolazi do lova škobalja, plotice i klena. Dok u ljetnom periodu imamo na ovim atraktivnim lokacijama imamo lov šarana, gdje nam dosta posjetilaca dolazi na noćni ribolov šarana. I imamo također jedna lijepa stvar u ovoj rijeci Bosni, što govori da je ona kao voda čista. Imamo u zadnjih mjesec dana ulovljeni 5 lipljana, koji su naravno vraćeni u rijeku Bosnu. Ali sa stanovišta ekologije mi imamo problema sa PVC otpadom koji nam prilikom velikih voda nanese to smeće. Međutim, naše društvo početkom aprila svake godine organizuje čišćenje. Nadam se još koja da će biti malo veća, ko Bog da. Lijepo mi je ovdje na Bosni, inače sam ispoče. Upoznao sam ovdje dosta svojih prijatelja. Idealna je rijeka Bosna, ovdje baš ovaj teren što ide od mosta gore, ima dosta ribe, ima škobalja dosta, ima mrene, ima šarana. Ima dosta ribe, ljudi su korektni i nema šta, sve ok, nema šta. Bosnu je najbolje upoznati kada se njome plovi. Možda ona za kajak ili rafting nije atraktivna poput nekih drugih vodenih ljepotica Bosne i Hercegovine, ali kako iskusni sportisti kažu, možda u tome što je previše mirna za raftinga, prebrza za kajak, leži čar ove pomalo čudljive rijeke. Bosna, ne znam kako bi je svrstao, ne bi je svrstao ni u mirnu rijeku, a ni u brzu rijeku. Znači, tu je negdje što se tiče i sportova na mirnim vodama, a i sportova na divljim vodama. Za turizam mislim da ima potencijala. Uz kajak klub, naravno, tu je i rafting klub na rijeci koji pruža izuzetno zanimljive detalje, tako da može se iskoristiti.
Dolina ove rijeke bogate istorijom oduvijek je bila raskrsnica puteva. Neprolazan svjedok toga je i stari srednjevjekovni grad Vranduk, koji je nastao iz potrebe da Osmanlije kontrolišu saobraćaj iz pravca Mađarske i Austrije, preko rijeke Bosne sve do Jadrana. Vranduk se prvi put spominje 1410. godine, znači u Dubrovačkoj arhivi. Mada ovaj prostor, samo naselje, datira veoma rano. Znači još se spominje to antičko doba, znači tako taj period, znači pretpostavlja se ta neka Arduba, znači to jedno od najstarijih naselja. Pretpostavlja se baš da je ovaj prostor Vranduka, mada to historijski nije dokazano, ali pretpostavlja se znači, da se to ipak odnosi na Vranduk. Vranduk se smatrao znači, kapijom Bosne. Granicom, znači vidite taj tok rijeke Kotlina, rijeke Bosne, znači ti glavni putevi, vojni, trgovački, su uglavnom prolazili ovim dijelom. Znači kotlinom rijeke Bosne i tako. Bosna je veliko vodno blago, veliki turistički resurs u koji samo treba ulagati i zaočekivati je da bi se rezultati vrlo brzo pokazali. Uvjereni su brojni mještani i turistički radnici iz niza opština što se pružaju duž Bosninog toka. Rijeka Bosna je, kao što i sami znate, žila kucavica, ako mogu tako reći, za Bosnu i Hercegovinu, kad je u pitanju riječni sliv. Pored toga što su izgrađene prometnice, znači za glavna prometnica u Bosni i Hercegovini, rijeka Bosna je jednostavno i prije koristila kao glavna putna komunikacija, znači razmjena robe, razmjena, da kažem, trgovački putevi su vodili uvijek uz rijeku Bosnu. Naravno da rijeka Bosna i danas ima svoju, da kažem, svoju zadaću, ima i danas mnoge prednosti. Po pitanju znači, samog života, vrlo je ugodno živjeti uz rijeku Bosnu. Kao što ste mogli vidjeti, ovdje pogoduje razvoj mnogih sportskih, da kažem, sportsko-rekreativnih aktivnosti. Vidjeli ste, mi imamo ovdje i kano-kajak klub, imamo naše raftere, imamo naše ribare. Znači jednostavno, evo, ljudi se druže i danas, evo, bez obzira kad dođete u Žepče, ovdje uz Bosnu je uvijek živo i uvijek ima ljudi. Uz rijeku i sa rijekom se oduvijek živjelo. Stasale su generacije i generacije uvijek sa nekom novom pričom i novim običajima, a tradicija i domaćinski običaji su se prenosili sa koljena na koljeno. Pored tradicije, bogatstva flore i faune uz rijeku, pored toga što je ona nedovoljno eksploatisana u turističkom smislu, Bosna ima i jedan drugi problem. A to je što na njenim obalama, kud god da usmjerite pogled, nailazite na gomilu plastičnog otpada, koji je ništa drugo do podsjetnik kako oskudijevamo u elementarnim vrijednostima o ekosvijesti, a jedna od njih je svakako i briga za životnu sredinu.